Kratko i jasno, dosta nam je. Nije pet do podne, nego podne i pet. I znate da mi iz našeg kluba IDS-a ne reagiramo često, ali ova jedinstvena danas oporba, bez obzira na svjetonazore, govori koliko je ovo važno. I sve ovo što su kolegice i kolege rekli, da, 2 godine Zagreb, godinu dana Banija ili Banovina i već mnogo godina naša Jadranska obala, gdje je drugi paradoks, ovdje se ne gradi ministar graditeljstva, a ministar također prostornog uređenja, što je gospodin Horvat, ima uneređeno zemljište diljem Jadranske obale. Mi u Istri jako dobro znamo što to znači. U državnom, neiskorištenom i zapuštenom zemljištu neću ni pričati. Zato da, složno, svi zajedno, zadnji je čas, ili kako bi mi rekli, zadnje ura da se smijeni ministra.